Nikad alarmantniji podaci o demografskoj slici u Hrvatskoj. Doživjeli smo najveći pad broja stanovnika u posljednjih 20 godina. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, u razdoblju od listopada prošle godine do listopada ove godine umrle su 59.254 osobe. U istom razdoblju rodilo se 40.320 osoba, dakle umrle su 18.934 osobe više nego ih je rođeno.